Evo ga tu. 1800 koliko? 895. Je li naš dom uvijek bio planinarski? Nije, on je bio žandarmerijska postaja još iz doba Austro-Ugarske, pa poslije Kraljevine Jugoslavije, da bi Kraljevina Jugoslavije, kad je vidjela da im to više ne treba, jer on je služio da bi spriječio kontrabandu duhana preko planina. Njih su valjda ti žandarmi primali da noće tu i da budu i onda su ih ti žandari obavijestili da će to ići na prodaju. Kad je bila ta licitacija, onda društvo nije imalo dovoljno novca, nego su 4 liječnika planinara dali novac i to se kupilo na ime društva. Za vrijeme Drugog svjetskog rata je tu bila partizanska bolnica. U Drugom svjetskom ratu je on isto također stradao, pa su ga ponovo osposobili, popravili generalno 1950. godine. Ovaj dom je bio u našem vlasništvu cijelo vrijeme od 1939. pa sve do ovoga rata. Ali onda je došao ovaj rat 1990-1991-1992 i onda mi gore više ne da nismo smjeli ići, nego nismo imali zašto ići jer je tu bila vojska. Samo se podijelimo 2 grupe. Prva grupa Mimina. Hoćete vi s njima isto ići dole? Idem ja, da. Ajde, Mima. Ajde, evo te mali lijepi. Da ti meni već. Evo, Stela, ti ostaješ ovdje. Evo me ovdje, stop. Ajde, lijevo. Kiki. Ja sam išao jedan put tamo, tek je završio bio rat, jer sam ja porijeklom po mojem djedu i ocu iz Boke Kotorske, iz Crne Gore, pa sam ja lako mogao dobiti vizu.
To je bitno. Naše društvo se osnovalo 1928. I nisu imali tad svoj dom. Pa su onda neđe oko 30. godine napravili na Orenskom sedlu sklonište. Ja sam po zanimanju bio odvjetnik, advokat. 47 godina sam ja bio advokat. 97. godine kad smo mi došli tamo pa smo se malo raspitivali što je s time, vidjeli smo da se vodi dom kao da je vlasništvo društva u Herceg-Novom. Kad ste prvi put uspjeli? 97. Ne. Nismo ušli u dom, nego uspjeli smo doći tamo pored doma. Aha. I onda smo htjeli ući, ali nam nije vojska dala da uđemo. I 2002. su oni konačno napustili. Moj jedan kolega koji je bio u to vrijeme sudac u Herceg-Novom, a poslije bio advokat, neki Matković. I on je nama odmah rekao, to nije naš dom, nije nikad bio, ja ću vama u svako vrijeme potpisati da to nije naš dom i da se to ima vama vratiti. I Boga mi, uvijek se nađu pošteni ljudi i zahvaljujući tome i još nekome, Pave Župan Rusković. Ajde, ulazak! Pari se vrat, otvara Mirjana, tamo još kod druge bande. Aha. Željko, Franić, Mirjana idu u Zaskale, gdje smo neka išli gore spat. Bivše zahode. Vidi ljepote. Ovaj me gađa. Dom je bio u užasnom stanju. Polomljen, uništen totalno unutra. Pozvani su bili, znači pozvan nas je Rasko Barović, Mirjana i ti si isto tu bila, tada smo se upoznali. Tu smo se i najbolje sprijateljili, evo da je danas traje, imam 10 godina već. Na 10 godina imamo i zajedničke akcije koje smo bili tamo i ovamo. Jeste vi mislili da će se vraćati taj dom? Pa mi smo se nadali da će se vraćati jer ne može ono stanje kako je bilo nategnuto od rata to vječno strajati, jer na ovim prostorima su ljudi uvijek međusobno komunicirali i živjeli. Jer je možda malo čudno da imamo dom izvan svoje države? Ne. Jedna država kad ima tako dom druge države u svojoj, to je jedno bogatstvo. Tako ima na Orijenu, znači Dubrovački dom, u Prokleti ima radnički dom, Planarski klub radnički iz Srbije, iz Beograda. I to je baš jedno lijepo druženje. A jes, tamo se U 3 ujutro je morao preko balkona. Kreni se!
Ovo je skoro šačobran. Evo trofej. Planinski timjan. Najpozitivniji je dio priče što mi smo zahvaljujući tome i pored rata i svih strahota ostali u dobrim odnosima sa ljudima iz toga kraja i oni s nama.